Hvala vam lijepo svima što ste došli. Dobro je kada idete Hrvatskom i kada sijete 10 godina u Zagrebu, koji je personifikacija biocentralizacije vlasti, ne baš omiljen, ali po mom iskustvu ova 3,5 dana ne bi rekao da je to tako. U mom slučaju to nije tako. Od Iloka do Osijeka ovdje, u ova 3,5 dana, sam bio izuzetno dobro primljen, što me veseli. Iz dana u dan sve više ljudi, stvari se odvijaju dobro. Moja nakana je bila ne da idem u turneju po Hrvatskoj da govorim o sebi. Od mene nećete čuti ništa da govorim o sebi. O meni manje više svi znaju. Ja idem da vidim kako živi radnik i težak. Interesiraju me njihovi problemi. Ja idem na ovu turneju da vidim kako ljudi žive, a ne što sam ja. Ja sebe ne trebam predstavljati. To da sam ja poznat kao radoholik i da smo od Zagreba napravili evropsku metropolu, to i vrapci na krovu znaju. A oni koji boje zidove crnim, da ja pozlatim Zagreb, ne bi bili zadovoljni. Ali o tom potom. Ono što sam ova 3,5 dana vidio, manje više sam znao, ali ne toliko. Da je u Strošincima kava 3 kune, a da je štucanje brade u Osijeku 20 kuna. Zašto to spominjem? Zato što je na Jelačić placu kava 15 kuna, a štucanje brade 50 kuna, ja to znam iz vlastitog iskustva. Znao sam da ostali dio Hrvatske duplo lošije živi. Znao sam da nakon dobivenog 4. mandata prije 6 mjeseci neću uživati toplu fotelju zagrebačkog gradonačelnika. Znao sam da ću se kandidirati i da želim biti gradonačelnik običnog čovjeka, radnika i težaka. Slavonija je ispaćena ratom, uzorana granatama, opustošena privatizacijom i tajkunizacijom jednog dijela. Slavonski težak želi samo jedno, to je da radi i da od svog rada preživi on i njegova obitelj. To je suštinska poruka koju mogu reći nakon 3,5 dana. I još nešto. Mladi ljudi u Slavoniji, kao i cijeloj Hrvatskoj, žele se obrazovati. Zemlja, kako ja vidim i za koju ću se od veljače zalagati, nuditi inicijative i rješenja je da se obrazuje hrvatski mladi čovjek, jer s tim možemo jedino Europu i svijet. Mi smo mala zemlja, mali broj ljudi i jedino možemo konkurirati znanjem i radom. Ta dostupnost svima obrazovanja, besplatnog prevoza i besplatnog školovanja je condicio sine qua non opstanka Hrvatske. To je ono što sam ja za ovih 3,5 dana snimio u Slavoniji. I još treće ću reći. Bez obzira na nedaće koje su Slavoniju zadesile puno jače nego većina ostalog dijela Hrvatske. Iako je bilo krajeva u Hrvatskoj koji su propatili kao i Slavonija. Nije nestao optimizam i osmijeh na licu Baranjaca i Slavonaca. Mi danas popodne, nakon Vukovarsko-srijemske i Osječko-baranjske, u Vrpolju prelazimo u Brodsko-posavsku županiju. Bez lažne skromnosti. Nitko to osim mene i mog tima neće napraviti. Ja obilazim Hrvatsku bez navigacije. Kao što sam svaki kutak Zagreba upoznao i stiskao ruku običnom čovjeku u Zagrebu, svakom trećem čovjeku u Zagrebu, to kanim i na ovom turneji po Hrvatskoj. Rekao sam mojima doma, a ja imam 2 najljepše i najbolje dame na svijetu, jer je to moj izbor, ćerku, jedinicu i suprugu, da me neće biti više idući 10 godina sa njima na godišnje. Ja sam svjesno odabrao ovaj put. Pokret za bolju Hrvatsku. Hrvatsku rada i dostojanstva, Hrvatsku solidarnosti, Hrvatsku socijalne pravde, Hrvatsku ponosa i nacionalnog identiteta. Hrvatsku jednakih šansi za sve i evropsku Hrvatsku. I moj jedini slogan i poruka ljudima je: budućnost je naš posao. Ponovit ću još jednom. Budućnost je naš posao. Ništa ovu Hrvatsku
ne može dići kao Feniks iz pepela osim rada. Bolje organizacije i manje troška. Evo, to sam imao za reći ovdje, u srcu Slavonije. Ovdje, u glavnom gradu Slavonije, Osijeku, gdje sam imao mojih običajnih obaveza i protokola, prošetao i popio kave sa ljudima. Ljude jedino zanima cijelu Hrvatsku, a Slavoniju posebno. Preko 70% ljudi u Slavoniji brine brigu sa golom egzistencijom. Vape za poslom. Oni žele raditi, samo im treba neko to osigurati. I to je jedina poruka koju ja šaljem mojim juče i prekjuče Baranjcima, danas Slavoncima. Evo, hvala vam lijepo.